NVO obrazovanje za znanje, u okviru koje je održana tromjesečna obuka pod nazivom Sigurnije do posla, predstavlja sjajnu priliku za sve mlade ljude koji žele da unaprijede svoje znanje i vještine iz oblasti komunikacija, i to je prvenstveno bio moj motiv za učešće u ovom projektu. Kako smo 80% radnog vremena uključeni u komunikaciju, smatram da način na koji izražavamo svoje misli, stavove i namjere bitno utiče na kvalitet odnosa kako u poslovnom okruženju, tako i u svakodnevnoj komunikaciji. Marija i Arijana su zaista na profesionalan način i predano kroz radionice prikazale šta je to zapravo komunikacija i zašto je važna. Bavile smo se temama javnog nastupa, korporativnom kulturom i asertivnom izražavanju svojih stavova, kao i predstavljanju sebe kroz CV. Kao završna faza ovog projekta je bila simulacija razgovora sa poslodavcem, gdje smo imale priliku da kroz konkretan primjer i situaciju primijenimo sva ona znanja koja smo stekle na ovoj obuci. Drago mi je što sam bila dio ovog projekta koji je svakako uticao kako na moj lični rast i razvoj, tako i na primjenu svih ovih znanja u razgovorima sa poslodavcima i nedugo nakon toga i na moj lični radni angažman. Preporučila bih ovaj vid radionica svim mladim ljudima koji žele da unaprijede svoje znanje i vještine i steknu mogućnost da budu prepoznati. Ova radionica ispunila sva moja očekivanja i za mene je ovaj program značio podršku.